Hvala gospodine predsjedniče. Državni tajniče, sigurnosna situacija na istoku Europe najgora je u nekoliko posljednjih desetljeća. Naravno da EU i NATO nastoje diplomatskim putem utjecati na smirivanje situacije, ali isto tako potpuno je jasno da je bilo nužno i potrebno poslati svoje snage na istok Europe. Sada se to čini i prema jugoistoku Europe gdje će sudjelovati i Hrvatska. No kao što je već više puta i posljednjih dana opravdano spomenuto, sigurnosna situacija u okruženju, posebice onim našim susjednim državama koje nisu članice NATO-a je zabrinjavajuća zbog velikog utjecaja Rusije, rasta radikalizma i nacionalizma. O tome je nešto govorio i šef SOA-e, pa stoga i pitanja koja dolaze od strane zastupnika gdje izražavamo nekako zabrinutost i dodatno vas pitamo jesmo li spremni za sve izazove koje nas čekaju, mislim da su opravdana. Moje pitanje je hoće li dodatne snage NATO-a zbog sigurnosne situacije u okruženju biti potrebne i u Hrvatskoj? Hvala, izvolite. Oprostite, zadnju riječ, da li će biti potrebne u Hrvatskoj? Izvolite. Ne. Ta opcija se ne razmatra, tako ću biti vrlo konkretno. Ali htio bih reći da mi pratimo stanje, znači kako u susjedstvu, tako i u jugoistočnoj Europi, a članice smo NATO-a, tako da imamo i u tom dijelu razmjenjujemo informacije i nema potrebe za zabrinutost, bar sada.